Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Frane Vulića iz Zesovića u općini Grude, državljanina BiH i Republike Hrvatske, zbog ratnog zločina protiv civilnog stanovništva. U optužnici se navodi da je optuženi dana 14. srpnja 1993. godine oko 14 sati u zatvoru poznatom pod nazivom Logor Dretelj kao vojni policajac čuvao stražu pored hangara u kojem su bili zatvoreni muškarci bošnjačke nacionalnosti. Tužiteljstvo tvrdi da je Frano Vulić prišao do prozora hangara na kojemu je bilo slomljeno staklo i kroz prozor iz automatske puške ispucao više metaka u 3 zatvorenika bošnjačke nacionalnosti i tako ih lišio života. Optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu BiH. U zajedničkoj akciji Okružnog tužilaštva Banja Luka i Centra javne bezbjednosti Banja Luka, kodnog naziva KOPI, danas je lišeno slobode i privedeno na kriminalističku obradu 15 osoba. Oni su osumnjičeni da su izrađivali falsificirane registarske oznake za putnička motorna vozila te ih prodavali građanima na području Mrkonjić grada i Šipova po cijeni od 50 eura. Nakon obavljene kriminalističke obrade, ove osobe će sutra uz izvješće o počinjenom krivičnom djelu biti sprovedene Okružnom tužiteljstvu Banja Luka, područni ured Mrkonjić grad, na ispitivanja u svojstvu osumnjičenih, nakon čega će tužitelj odlučiti o stavljanju prijedloga za određivanje mjere pritvora. Ovlašteni službenici će po službenoj dužnosti izvršiti privremeno oduzimanje predmetnih vozila protiv odgovornih osoba, bit će pokrenuti prekršajni postupci pred nadležnim sudovima u skladu sa Zakonom o carinskim prekršajima u BiH. Sumnja se da su vozila kupovana van države, te su se nakon toga na stranim tablicama privremeno uvozila u BiH, gdje su strane tablice skidane i vraćane u inozemstvo radi odjave vozila, a istodobno su se na vozila stavljale falsificirane registarske pločice. Od eksplozije bombe manjeg intenziteta nedaleko od kancelarije vlade u Istanbulu pričinjena je manja materijalna šteta. Nije bilo žrtava, javili su danas turski mediji. Stranka Front revolucionarnog narodnog oslobođenja je preuzela odgovornost za napade koji su se dogodili jučer na ured Ministarstva pravde i vladajuće stranke u Ankari. Turska televizijska postaja N javila je da je nepoznati napadač bacio bombu u dvorište ureda lokalnih vlasti u oblasti Maltepe u Istanbulu. Pripadnici policijskog odreda za uklanjanje eksplozivnih sredstava uklonili su nešto ranije bombu ostavljenu ispred Centra za kulturu u Istanbulu. Tursko ministarstvo pravosuđa i uredi vladajuće stranke pravde i razvoja AKP u Ankari bile su jučer na meti improviziranih bombi i projektila koji je ispaljen iz ručnog bacača. Nitko nije preuzeo odgovornost. Napadi su izvršeni pred poziv na prekid vatre koji bi sutra trebao uputiti zatvoreni lider kurdskih militanata Abdullah Öcalan. Barack Obama je stigao u Izrael, prvu stanicu svoje bliskoistočne turneje od početka novog mandata. I pored prilično hladnih odnosa s izraelskim premijerom Benjaminom Netanjahuom, Obamu je na zračnoj luci u Tel Avivu dočekala više nego topla dobrodošlica cijeloga državnog vrha te čelnih ljudi svih institucija izraelske države. Izrael je moja prva stanica u ovom mandatu, to nije slučajno. Kroz cijelu regiju osjete se vjetrovi promjena koji donose nadu, ali ujedno i prijetnju. Ovu posjetu vidim kao priliku da obnovimo čvrste veze između naših nacija, da potvrdimo američku podršku izraelskoj sigurnosti i razgovaramo direktno sa izraelskim narodom i njegovim susjedima. Predsjednik Šimon Peres ga je oslovio kao dragog prijatelja i poželio, kako je rekao, dobrodošlicu u kući, a premijer Benjamin Netanjahu do sada s američkim predsjednikom nije imao najbliskije odnose. Dragi prijatelji, svijet bez Amerike, bez američkog vodstva, bez njene moralne svijesti, bez vaše moralne svijesti bi bio mračan svijet. Svijet bez vašeg prijateljstva bi bio poziv na novu agresiju na Izrael. Netanjahu je kazao da je ovo trenutak povijesnih promjena za Bliski istok. U ime naše vlade i naroda došao sam ovdje s jednostavnom porukom za vas i američki narod. Hvala vam, hvala za to što stojite uz nas u vrijeme ovih historijskih promjena na Srednjem istoku. Hvala za bezrezervnu podršku i prihvatanje izraelskog suvereniteta i prava da se brani protiv svih prijetnji. Iransko nuklearno oružje, rat u Siriji i šanse za bliskoistočni mir teme su koje će dominirati razgovorima. Izraelska televizija objavila je da Obama dolazi s novim okvirnim planom za bliskoistočni mir, ali to je američka administracija demantirala. Francuska policija pretresla je danas stan šefice MMF-a Christine Lagarde u sklopu istrage o slučaju isplate kompenzacije jednom biznismenu, inače pristalici Nicolas Sarkozy.
Francuska je policija danas upala u pariški stan šefice Međunarodnog monetarnog fonda i negdašnje francuske ministrice financija Christine Lagarde u potrazi za dokazima u slučaju spornih 400 milijuna eura isplaćenih poduzetniku Bernardu Tapieju. Kako javlja BBC, Lagarde je kao ministrica financija Tapiejev dugogodišnji spor s nekoć privatnom, a u međuvremenu djelomice nacionaliziranom bankom Credit Lyon 2008. predala arbitražnom sudu koji je u konačnici presudio u poduzetnikovu korist. Ovakav je ishod skandalizirao oporbene političare i dobar dio javnosti, s obzirom da je Tapie u to vrijeme slovio kao prijatelj i veliki donator predsjednika Nicolas Sarkozya. Pokrenuta je istraga, Lagarde je osumnjičena da je kao ministrica zlorabila svoje ovlasti, prebacujući cijeli slučaj arbitraži, čiju odluku u konačnici kao ministrica i potvrdila. Optužbe protiv nje temelje se na priči da je potez povukla kako bi Tapie u zamjenu dao veliki novac Sarkozyjevoj kampanji. Ona i njezin odvjetnički tim od početka demantiraju da je učinila išta protuzakonito. Ova će pretraga pomoći u otkrivanju istine koja će s moje klijentice skinuti svaku sumnju, rekao je odvjetnik Lagardove Yves Requier. Poljske spasilačke službe izvukle su 19 rudara koji su 8 sati bili zarobljeni u rudniku pošto se poslije sinoćnjeg zemljotresa rudnik urušio. Tim od 25 spasitelja uspio je izvući na površinu sve rudare koji su nastavili normalno sa svojim životom, a samo jedan od njih zadobio je lakše povrede glave. Rudari su bili zarobljeni u rudniku Rudna na 950 metara ispod zemlje utorak navečer nakon potresa jačine 4,7 stupnjeva Richtera koji je izazvao urušavanje rudnika. Spasiteljske ekipe prokopale su tunel kroz koji su rudari jedan po jedan izlazili na površinu. Do urušavanja rudnika došlo je nakon potresa koji je pogodio regiju Šlezije u kojoj se nalazi rudnik. Rudna se nalazi oko 400 km jugozapadno od prijestolnice Poljske u regiji Šlezije, nedaleko od granice Poljske s Njemačkom i Češkom republikom. Za kraj ćemo vremenu. Sutra se u našoj zemlji očekuje pretežno oblačno vrijeme sa mjestimičnom kišom i pljuskovima, a na planinama sa susnježicom i snijegom. Poslije podne susnježica i snijeg se očekuju ponegdje i u nižim dijelovima Bosne. Krajem dana očekuje se postupan prestanak padavina. Jutarnja temperatura od 2 do 8, na jugu do 10, najviša dnevna od 3 do 12 stepeni. Toliko u centralnoj informativnoj emisiji televizije OBN. U nastavku slijede sportske aktualnosti. Hvala na pažnji i doviđenja.